Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Pozdravlja vas sestra Veronika Mila Popić iz družbe Sestara Milosrdnica. I smrt će biti sasma nešto ljudsko. Početak je pjesme Smrt Antuna Branka Šimića. Progovarajući iz dubine vlastitog iskustva tijela oslabljena uslijed teške bolesti i time blizine svoga prijelaza u vječnost, pjesnik će integrirati trenutak smrti u kontekst redovitosti života. Tijelo se bori i stane, a obitelj se okuplja oko boli koja mora biti i potom nastavlja put. Šimić pjesmom podsjeća da je smrt nešto naše, dio svakdana, nas samih, jednostavno u nama je. Iz dana u dan postojano koracamo prema tom trenutku i kraja i početka. Međutim, suvremenost nam nameće zaborav, izbjegavanje ove svijesti koja se odražava i institucionaliziranjem umiranja. Jer danas se skoro više i ne umire u svom domu, među članovima obitelji, već u bolnicama, stacionarima i domovima. I ne stižemo iskusiti taj tren, doživjeti i tu ljudskost, okupiti se oko boli i izdići se iz nadnje, te ići dalje, nastavljati put. Uz Šimićevu pjesmu još jedan izričaj spoznaje da je smrt nešto naše uklopljeno u život, jesu kamena mirila, počivališta duša umrlih. Ove kamene kenotafe pronalazimo duž južne padine Velebita, uz staze koje vode od mora u planinu. Spadaju u zaštićenu nematerijalnu hrvatsku baštinu, a njihov se nastanak veže uz sprovodni ritual velebitskih stočara nomada, koji je bio živ do 70. godina 20. stoljeća. Kad se u planini dogodila smrt, pokojnika se iz ljetnoga planinskog stana spuštalo do mjesnoga groblja koje se nalazilo bliže moru. Tijekom tog zahtjevnog spusta, koji je trajao od 3 do 5 sati, nosači nisu smjeli stati i odpočinuti. U hodu su se izmjenjivali do prvog i jedinog stajališta nazvanog Mirilo. Ondje su pokojnika prvi i posljednji put položili na zemlju te izmjerili mrtvo tijelo s dva kamena, uzglavnim i uznožnim. Oprostili su se tada od njegove duše. A uzimanjem mire mrtvoga tijela, tumače znanstvenici, željela se zapravo izmjeriti sva dobrota koju je pokojnik učinio prema sebi i drugima. Vjerovalo se da je tog trena na Mirilu duša pokojnika namirena. Na Mirilu najbliža rodbina s nosačima svog je pokojnika ispratila praštajući mu, moleći ga za oproštenje, zahvaljujući mu na dobru koju je učinio. Povorka je tada nastavila svoj put prema moru do crkve, gdje je slavljena misa, a pokojnik bio pokopan na groblju. Međutim, Mirilo, a ne grob, ostalo je ključno mjesto pohoda i sjećanja na tog pokojnika. Ovaj čin ukazuje na to da su ljudi južnoga Velebita u svom razumijevanju smrti dali prednost vječno živoj duši naspram materijalnim ostacima čovjekova tijela. Prepoznali su vraćanje duše svome stvoritelju i njezinu neumrlost. U tom slijedu čujmo i poticaj Tomislava Ivančića. Nisi ti tijelo. Tijelo ne možeš spasiti. Ono umire. Tijelo je kao haljina koju si obukao kad si se začeo i kao haljina koju svlačiš kada umireš. Mi tu haljinu sahranimo u grob kad ti ideš u nebo. Kad ti ideš, kad ja idem u nebo. A gdje je to? Gdje je Bog? Gdje su naši preminuli? Pohodeći grobove naših dragih ovih dana, paleći svijeće, noseći svježe cvijeće, tražimo i odgovore na ta pitanja. Potražimo ih doista, kucajući vjerom i nadom na vrata živog, uskrslog Isusa iz Nazareta.